Poštovani predstavnici medija, danas je na sjednici vlade Crne Gore usvojena odluka o obrazcu zahtjeva, izgledu i sadržaju tzv. isiljeničke knjižice koju propisuje zakon o saradnji Crne Gore s isiljenicima, službeni list Crne Gore broj 47 kroz 15 u svom članu 36 stav 6. Odredama člana 36 zakona o saradnji Crne Gore s isiljenicima predviđeno je izdavanje isiljeničke knjižice crnogorskim isiljenicima na lični zahtjev koji im služi u svrhu predstavljanja i identifikacije kod državnih organa Crne Gore za vrijeme njihovog boravka u Crnoj Gori. Iselničku knjižicu izdaje uprava za dijasporu, a to pravo može ostvariti samo lice, iseljenik koji nije državljin Crne gore kao i članovi njegove uže porodice koji sa njim žive. Iselenička knjižica izdaje se sa rokom važenja od 20 godina. Imao su iseljeničke knjižice mogu se drugim propisom utvrditi određene povoljnosti i olakšice u smislu investiranja i drugih ekonomskih aktivnosti, a posebno za one poslove koji su od značaja za državne i nacionalne interese Crne Gore. Odlukom se utvrđuje oblik, sadržaj i veličina obrazca zahtjeva i obrasa iseljeničke knjižice, podnošanja zahtjeva i dokumentacije koje je potrebno priložiti u zahtjev član 3 i 4. Odluka propisuje da podnosila zahtjeva u zahtjev za izdavanje sliničke knjižice prilaže sljedeća dokumenta. Putnu ispravu ili ličnu kartu koju je izdao nadležni organ države čiji je državljanin. Uvjerenje o državljanstvu izdato od nadležnog organa države čiji je državljanin. Uvjerenje o prebivalištu adrese stanovanja izdato od nadležnog organa države čiji je državljanin. Izdavanje sliničke knjižice je i pokazatelj pažnje države Crne Gore Prema svojim iseljenicima koji su često posjećali da ovakav dokument neke druge države još imaju od ranije. Smatramo da će iseljenička knjižica čiji izgled u mnogome podsjeća na Crnogorski pasuš značajno povećati osjećaj pripadnosti iseljenika svojoj matičnoj državi. Hvala.